predsjednica hrvatske vlade, ministrica gospodarstva Martina Dalić zbog afere Hotmail podnijela ostavku. Tražene i ostavke ostalih uključenih, ali i novi izbori. U Gunji u organizaciji koordinacije vijeća i predstavnika nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije uz bogatu i raznoliku ponudu te kulturno-umjetnički program obilježen 15. dan nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije. Projekt povezivanja i umrežavanja obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na području Vukovarsko-srijemske županije kroz agroklaster predstavljen je Istri i Kvarneru. Održani sastanci s predstavnicima poznatih hotelijerskih i ugostiteljskih lanaca. Sezona je omiljenog voća, u čijoj proizvodnji leži ogroman potencijal, no slavonski proizvođači muku muče s pronalaskom radnika. Vukovarsko-srijemska županija ovih dana središte hrvatskog glumišta. Pred prepunom dvoranom Slovačkog doma u Iloku, Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić svečano je otvorio 25. festival glumca. Poštovani gledatelji, dobra vam večer, počinje Dnevnik. Projekt povezivanja i umrežavanja obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na području Vukovarsko-srijemske županije kroz agroklaster predstavljen je Istri i Kvarneru. U Lovranu, Malinskoj i Tar Vabrigi održani su sastanci s predstavnicima poznatih hotelijarskih i ugostiteljskih lanaca, a sve s ciljem da autohtoni slavonski proizvodi budu više zastupljeni u njihovoj ponudi. Spajanje zelene i plave Hrvatske, priča koju već i vrapci na grani znaju. I samo priča. Ta priča plavo-zeleno dugo traje, bilo je puno i pokušaja i više manje sve ih možemo okarakterizirati kao neuspješnim. Pogotovo nije bilo uspješnih organiziranih pokušaja. Kako bi se između ostaloga i to pokušalo promijeniti, u siječnju je osnovan agroklaster Vukovarsko-srijemske županije. Cilj – umrežavanje što više proizvođača i njihov zajednički izlazak na tržište. Obavljeni su razgovori s OPG-ima te se sada razgovara oko načina ustroja i rada. U vrlo skoro vrijeme raspisat ćemo javni poziv, iskontaktirati sve proizvođače u pojedinim klasterima. Znači, cilj nam je osnovati do kraja godine 10 specijaliziranih klastera. Bili bi to primjerice klasteri proizvođača sira, vina, suhomesnatih proizvoda, meda, bijelog luka, orašastih plodova. A tada, očekuje se, lakši će biti nastup na tržištu, te dugo spominjano spajanje plave i zelene Hrvatske. O tomu su iz agroklastera održali sastanak u Lovranu, Malinskoj i Tarva Brigi. Susreli su se s predstavnicima poznatih hotelijerskih i ugostiteljskih lanaca, a sve s ciljem da autohtoni slavonski proizvodi budu više zastupljeni u njihovom. Pružili su ruku suradnje. Mi se moramo organizirati i pripremiti na toj svojoj lokalnoj razini. Moramo vidjeti čime raspolažemo, da li smo konkurentni i ono što je jako bitno, to je pitanje logistike. Znači, da li smo u mogućnosti pojaviti se tamo na tržištu i te količine isporučivati na vrijeme i u jednom kontinuitetu. Prepreka bi mogle biti za sada nedostatne količine jer s trenutačnim nismo konkurentni. Bitno da se okrenemo proizvodima veće dodane vrijednosti, jer uglavnom ono što smo do sada nudili to su bili proizvodi primarne proizvodnje koji u sebi nemaju dodane vrijednosti i samim time su relativno i jeftini i praktički onaj profit ili zarada koja ostane proizvođaču je relativno niska. U agroklasteru djeluju s namjerom da se efikasnije i u što većem opsegu realiziraju već započeti ili budući razvojni projekti ili kada je riječ o konkretnom predstavljanju Istri i Kvarneru s namjerom da se na ugostiteljskim stolovima nađu slavonski proizvodi. Ja bih posebno istaknuo njihov interes za ekološku proizvodnju i mislim da tu imamo jako velik prostor i svakako da će naši i projekti i naše ideje ići evo u tom smislu da se tu organiziramo, jer mislim da tu možemo ponuditi ono što drugi ne nude. Uspjehu cijele priče očekuje se doprinjeće najavljeni projekt Agrotehnološki centar u Cerni s hladnjačama i logističkim centrom za proizvodnju povrća.
a sezona je jagoda gotovo svima omiljenog voća, u čijoj proizvodnji leži ogroman potencijal. Proizvođača jagoda sve više, a osim što se susreću sa standardnim izazovima u poljoprivrednoj proizvodnji na otvorenom, veliki problem predstavlja im i nedostatak radne snage. Baš poput proizvođača u Vrgorcu i u Slavoniji muku muče s pronalaskom radnika. Nakon što je probao uzgajati razne kulture, Ivan Nedoklan pronašao se u jagodi, češnjaku i kukuruzu šećercu. Priča počinje prije 6 godina, kada je s nekoliko prijatelja ušao u zadrugu. Svoj put nastavio je sam, a sa ovogodišnjim rezultatima je zadovoljan. Ovo su ti neki optimalni uvjeti, nije bilo previše kiše, osnovni problem je bio malo, ko prati je primijetio da nam ove godine jagoda kasne nekih 4 do 5 dana, ali to je problem prošle zime, dakle koja je bila malo duža nego inače. Problem suše rješava navodnjavanjem, a i bolesti koje se javljaju kada su kišna razdoblja ove godine su ga zaobišle. I prošle godine i ove definitivno mogu reći da mi 99% nasada je zdravo i prvoklasno. Dakle, kod mene u mom nasadu je na ovaj način koji radim je jagoda 99% konzumna. Na području Hrvatske je zasađeno između 3 i 4 milijuna sadnica jagoda, od čega 95% odlazi na takozvane frigosadnice, odnosno bezvirusne sadnice, što nije slučaj u Vukovarsko-srijemskoj županiji. A osim Vukovarsko-srijemske županije, područje pogodno za sadnju jagoda je i Vrgorac, Podravina i Zagreb. Njegovih je zasad 10.000 sadnica. Jagodu obrađuje na 3.500 kvadrata. U odnosu na prošlu godinu povećana je proizvodnja. Predkultura žito koja je dobra za jagode već je pripremljena. Problem koji ga muči jest radna snaga. Planovi su veliki. Bojim se da bi mogao imati sljedeće godine problem kada budem uduplao nasad, da li ću uspjeti naći dovoljno radnika. Jer na ome, na tih 7.500 kvadrata, meni u berbi treba 20 žena, što bojim se biti već problem naći. No to je problem koji muči mnoge poljoprivrednike zbog višegodišnjeg odljeva stanovništva. Iako ih nema puno, nije ni jedini problem. Pokušao je, no još uvijek ne udovoljava uvjetima, no uspjeva biti konkurentan u prijavi projekata iz EU fondova. Prodajom je izrazito pak zadovoljan, iako je njegova jagoda nešto skuplja. Za sad nema. Vodim se pametnom politikom, ne proizvodim previše mimo onih svojih mogućnosti i doista za sad nema problema. Jagoda je kvalitetna i kao takva je našla put do kupca. Razvoj jagode koja ima ogroman potencijal zasigurno će dijelom utjecati na razvoj gospodarstva na ovome području zbog sezonskog zapošljavanja znatnog broja osoba, poručuje to ovaj poljoprivrednik. A hladnjača na razini županije koju bi koristili i drugi uzgajivači za viškove i preradu bila bi smatra odličan znak potpore i potez. A dok proizvođači traže radnike, u vladi padaju ostavke. To je razboriti i odgovoran politički čin, izražavam potporu vladi i izvanrednom povjereniku u nastojanjima za uspješnim završetkom postupka nagodbe o restrukturiranju Agrokora. Tim je riječima predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović prokomentirala današnju ostavku Martine Dalić, glavne akterice afere Hotmail, koja je posljednjih nekoliko dana glavna tema u državi. A tako će čini se biti još neko vrijeme, jer osim Dalićkine tražene su ostavke i drugih uključenih, zazivaju se i novi izbori, a dignuta je i kaznena prijava, više u pregledu vijesti dana. Najspominjanija ministrica ovih dana, ujedno i potpredsjednica vlade Martina Dalić, podnijela je ostavku. Naime, saga oko afere Hotmail nastavljena je i danas i to objavom novih prepiski članova grupe, sad već popularno prozvane Grupa Borg. Portal Index.hr objavio je komunikaciju Martine Dalić s konzultantima i odvjetnicima koji su radili na Lex Agrokor, navodeći da su uz uobičajene primatelje tog puta na listu bile dodane službene adrese savjetnice predsjednika vlade Dubravke Lašić-Pleše i državne tajnice u Ministarstvu pravosuđa Sanje Mišević. Portal navodi da je Branimir Bricelj iz investicijsko-bankarske tvrtke Altera svega nekoliko sati prije nego što će vlada usvojiti Lex Agrokor poslao u ime grupe Borg mail s naslovom Zakon o izvanrednoj upravi te tekstom u prilogu je jutrašnja verzija Almost Final. S Plenkovićevom savjetnicom i državnom tajnicom članovi grupe Borg su komunicirali danima prije šaljući zadnje verzije prijedloga zakona. Zapisao Lex Agrokor također je znao ministar financija Zdravko Marić, koji se na početku krize, iako rijetko oglašavao na mailovima, tvrdi Index.hr.
Najnoviji razvoj događaja očekivano je izazvao brojne komentare i reakcije. Potpredsjednik Sabora iz redova talijanske manjine Furio Radin izjavio je da je dobro što je predsjednik vlade Andrej Plenković tražio ostavku Martine Dalić, a Plenkoviću je poručio da na njegovu podršku može i dalje računati. Iz KSS-a su poručili da hrvatske građane nakon afere s mailovima ne može zadovoljiti ništa osim kolektivne ostavke vlade i raspisivanja novih parlamentarnih izbora. Predsjednik SDP-a Davor Bernardić je zatražio Plenkovićevu ostavku, kažnjavanje odgovornih izbore, dok iz Mosta poručuju da činjenica da je Dalić podnijela ostavku govori sama po sebi. Živi zid je pak zbog afere Hotmail danas podnio kaznenu prijavu protiv predsjednika vlade Plenkovića, glavne akterice Martine Dalić, bivšeg povjerenika u Agrokoru Ante Ramljaka i ministra financija Zdravka Marića. Ministar rada i mirovinskog sustava Marko Pavić i ravnatelj Hrvatskog zavoda za zapošljavanje Ante Lončar danas uručili 55 ugovora raznim korisnicima za lokalne inicijative poticanja zapošljavanja vrijednih više od 71 milijun kuna, od čega bespovratna sredstva iznose preko 70 milijuna kuna. Program lokalne inicijative za poticanje zapošljavanja faza 3 program je koji se financira sredstvima Europskog socijalnog fonda u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijal. Na natječaj koji je trajao od ožujka do srpnja 2017. godine mogli su se javiti razvojne agencije, škole, udruge, trgovačka društva, obrti i sindikati. Ministar Pavić najavio je i povećanje alokacije za navedeni program na 120 milijuna kuna, čime će svi dobri projekti koji su se prijavili na natječaj, još njih 62, biti financirani. U Ministarstvu zdravstva danas je potpisan ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava iz Europskog socijalnog fonda u vrijednosti 9,4 milijuna kuna za stručno osposobljavanje 1800 djelatnika hitne medicinske službe. Stručno osposobljavanje proći će 420 medicinskih sestara i tehničara te 1380 radnika izvan bolničke hitne medicinske službe, a bit će educirana i 24 nova nacionalna instruktora za provedbu edukacijskih vježbi. Resorni ministar Milan Kujundžić naglasio je da će milijun kuna od tih sredstava biti uloženo u opremu za edukaciju, te je naglasio da je kontinuirana edukacija u bilo kojoj medicinskoj djelatnosti, a poglavito u hitnoj medicini, jako važna. Prema podacima financijske agencije, na kraju ožujka ove godine u blokadi je bilo oko 24 tisuće poslovnih subjekata s ukupnim dugom od 12,8 milijardi kuna, a najzaduženiji su bili blokirani poslovni subjekti s područja grada Zagreba. Od ukupno 23 999 blokiranih poslovnih subjekata na kraju ožujka, 8437 su pravne, a 15562 fizičke osobe, odnosno obrtnici. Na poslovne subjekte područja Zagreba odnosilo se 37,3% prijavljenih neizvršenih osnova za plaćanje ili 4,3 milijarde kuna, pokazuje nedavno izvješće FINE. Prema iznosu blokade slijede poslovni subjekti Splitsko-dalmatinske županije, Zagrebačke, Istarske, Šibensko-kninske te Primorsko-goranske županije. U odnosu na stanje od godinu ranije, prosječan je dug porastao u 6 županija i to od 1,4% u Koprivničko-križevačkoj do 32,4% u Požeško-slavonskoj županiji. Najveće smanjenje prosječnog duga zabilježeno je u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Vukovarsko-srijemska županija ovih je dana središte hrvatskog glumišta. Pred prepunom dvoranom Slovačkog doma u Iloku Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić svečano je otvorio 25. festival glumca. Novogodišnjoj jubilarnoj kazališnoj manifestaciji u natjecateljskom programu bit će izvedeno 20 najboljih predstava iz cijele Hrvatske. Slavonci i glumci vole se javno i to već 2,5 desetljeća. Toliko se naime u Vukovarsko-srijemskoj županiji održava jedini festival u čijem središtu je isključivo glumac. Ove godine grad domaćin, grad starina i vina, u kojemu je festival svečano otvoren. Drago nam je evo da je upravo Ilok mogao biti domaćin, evo da se prezentiramo isto kao grad jedne kulturno povijesne bogate baštine koju Ilok ima. I evo drago mi je da će u stvari glumci kroz svoje predstave i Iločanima približiti jedan glumački svijet.
a cijeli glumački svijet Hrvatske ovih dana boravi u Slavoniji. Bilo da su ovdje od samih početaka festivala ili po prvi puta, dojmovi uvijek isti. Predstave su super, glumačka su ostvarenja jako dobra. Ja moram priznati da sam oduševljena što sam ovdje i što mogu pogledati tako puno kolega u tako kratkom vremenu. U tom kratkom vremenu, točnije u 10 dana trajanja festivala glumca, zaljubljenici u kazališno stvaralaštvo imat će prigodu pogledati 20 predstava. Najbolje od najboljeg od hrvatskog glumišta u protekloj godini. Za izbornicu Nadu Abrus zadatak nije bio lak. U 2 mjeseca odgledala sam 57 predstava i kad sam to sve pogledala, najradije bih sve pozvala na festival. No kako to nije moguće, pozivnicu za 25. festival glumca dobilo je 17 predstava za odrasle i 3 za djecu. Odbacivala sam naznake mržnje, politike lošeg pamfleta, nedarovitost, pretencioznost. Bježala sam od amaterizma, osluškivala sam i publiku, reakcije tokom predstava. A reakcije izvrsne i za predstavu odigranu nakon svečanog otvorenja. Lik legende hrvatskog nogometa Miroslava Blaževića utjelovio je Tarik Filipović u predstavi Čiro. Publika je izvedbu nagradila aplauzom dugim 10 minuta. Festival je u cijeloj županiji i donosi najbolje predstave iz cijele Hrvatske u cijelu županiju. Evo danas smo u Iloku, bit ćemo u Vinkovcima, bit će svuda. Definitivno se isplati svuda doći, možda čak i malo potegnuti iz ostalih gradova da se vide neke od ovih izvrsnih predstava. Osim izvrsnih predstava, festival svake godine ima i izvrsne domaćine. Ja sam navikla biti na sceni gdje sam sigurna, gdje sam pripremljena i to mi je nekako, ova uloga mi je nešto novo i ja se nadam da ću se dobro u njoj snaći. I festival glumca prije 25 godina bio je nešto novo. Pokrenut najprije kao festival monodrame, razvijao se kroz godine, a sada je na korak tome da postane nacionalni festival. E, kad bi se to dogodilo, onda je to na razini Dubrovačkih ljetnih igara, Splitskog festivala, Marlovih dana i to je onda ovaj nekako, bi cijeli ovaj kraj zapravo dobio festival koji bi imao, dakle, nacionalni značaj. Ja. Festival nikako za svih ovih godina nije pokleknuo, nije odustao od svoje prve prave zadaće. Ta zadaća je da stojimo na braniku. Naši prethodnici s oružjem, a mi stojimo sa riječju, s mišlju i sa glumom kao zadnjom crtom naše obrane. A upravo je festival glumca, kako je to jednom prilikom rekla Perica Martinović, nastao kao odgovor kulturom na kulturocid, kojem je bila izložena istočna Slavonija u Domovinskom ratu. Prijateljstvo nastalo u teškim danima, traje i danas. To je jedno veliko prijateljstvo, glumci vole doći ovdje zbog širokog srca, širokih grudi, naši ljudi, a mi volimo glumce i jednostavno smo se ovih 25 godina pripali jednim drugima. Na ovogodišnjem festivalu u natjecateljskom programu bit će izvedeno 20 predstava iz Dubrovnika, Karlovca, Koprivnice, Osijeka, Splita, Šibenika, Velike Gorice, Virovitice, Zadra i Zagreba. Festival završava dodjelom nagrada i priznanja u nedjelju 20. svibnja. U organizaciji koordinacije vijeća i predstavnika nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije, a uz potporu županijskih vlasti, obilježen je 15. dan nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije. Ovogodišnji domaćini bili su Bošnjaci iz Gunje. Da gastronomija puno govori o svakom narodu, složit će se mnogi. Upravo zato neka jela i slastice tijekom godina postali su obilježje pojedinog naroda. No koliko god se i razlikovali i na gastro specijalitete, utjecao je suživot, pa su neka jela postala tradicija u više nacionalnih kuhinja. Kruh masti sa lukom, crvena paprika, može ljuta, može slatka, ali se malo zaslade na kraju sa orasima gužvare ili kako god ko zove, sa makom i sa kakaom. Rakijica od breskve, višnjevac, malo ženice da zaslade. Trpeza je ukrašena sa svim tim stvarima, kolačima, starinskim, sa pićem, rakijom, šerijem, orahovacom i sa našim ručnim radovima. Imamo čerege, imamo ove, razno, imamo i slatkog i slanog.
I donijeli smo malo akice naše standardne što imamo i izdanja knjiga što smo izdali ove godine Savezu Sina što je izdao. Slastice koje su se pripremale u posebnim svečanim trenucima predstavili su pripadnici njemačke nacionalne manjine. Imamo švasal tortu, imamo keksiće, apfelstrudle, strudle s orasima i sa makom, kola s višnjama i dunavske valove. Da, dunavske valove. Uz nacionalnu kuhinju predstavnici manjina Vukovarsko-srijemske županije u Gunji su se predstavili i folklorom i narodnim ruhom, a otvorena je izložba rukotvorina. Predstavili smo vam ovdje narodnu nošnju, našu tradicionalnu za djevojke, tradicionalna pita, filija se zove, baklava, tulumbe. Jedna je solo pjesma u Višnjevom sadu i drugi dvije pjevaju zboraši i sviraju naši svirači, Čete ne znaješ da ja meškaju i Verhoveno. Romica predstavlja na štantu u vezi svoje hrane kao prvo, i svoje nošnje i svoje ponašanje. Romi se predstavljaju. Da ne misle da su Romi svi kao neki. Najveselije je ipak bilo za štandom domaćina. Sretni smo što smo domaćini, što smo u prilici da vas dočekamo. Sa pjesmom i srećom i veseljom. Kojih nije nedostajalo u kulturno-umjetničkom dijelu programa. Tradiciju i kulturu Bosne i Hercegovine u Lijepoj našoj njeguje kulturno-umjetničko društvo Ljiljan iz Rajeva sela. Koliko je god smo bili u poplavi i ostali i bez instrumenata i bez nošnji, je bogat program i kulture i pjesme i igre. Dan nacionalnih manjina održava se u organizaciji koordinacije Vijeća predstavnika nacionalnih manjina, a uz potporu Vukovarsko-srijemske županije, čiji su predstavnici nazočili i ovogodišnjem obilježavanju u Gunji. Zajedno se trebamo boriti za budućnost županije i mladih, poručeno je. Rješenje je izrada projekata, a imamo otvorene puteve i preko EU fondova i preko međugranične suradnje. I da evo nacionalne manjine, odnosno koordinacije nacionalnih manjina zajedno sa županijom i agencijom HRAST, odnosno razvojnom agencijom, kako sada zove, sa stručnim ljudima, pokušamo zajedno sa kolegama iz vlade Vojvodine i iz Vojvodine nacionalne manjine da pokušamo složiti jedan projekt koji će sigurno biti na korist svim nacionalnim manjinama. Ovogodišnji domaćin općina Gunja već je poznata kao mala multinacionalna sredina, istaknuo je načelnik općine. Mogu reći da Gunja i sama ima vrlo brojne nacionalne manjine, dakle ne samo bošnjačku koja je najbrojnija i najzastupljenija. Inače, nacionalne manjine na području naše županije čine 21% njezinog ukupnog stanovništva. Mogu reći da mi možemo biti ponosni na nacionalne manjine i da s obzirom na financijska sredstva i s obzirom na situaciju u našoj županiji možemo biti primjer u cijeloj Hrvatskoj. Jer kao što je isticano mnogo puta i na ovogodišnjem danu nacionalnih manjina Vukovarsko-srijemske županije u Gunji, poručeno je isto. Nacionalne manjine čine raznolikost, a raznolikost predstavlja bogatstvo ove županije u kojoj se zajedno može napraviti više. Općina Privlaka prigodnim je programom proslavila svoj dan. Obilježavanje je započelo likovnom kolonijom u kojoj je sudjelovalo 12 likara. Nastavljeno je u osnovnoj školi Stjepana Antolovića natjecanjem u starim sportovima, a završeno je večernjim koncertom grupe Vigor i tradicionalno nastupom Kuda Šumari, koji je mnoge mještane Privlake izvukao na ulice i zmamio im osmijehe na lica. No u zabavu nisu zaboravljeni ni problemi koje, kako i ostala slavonska mjesta, ima i Privlaka. Pa da bude više rada, reda i to je to. Da mladi ne odlaze iz našeg sela. Pa volim to, svake godine dođem i pogotovo ove šumare volim gledati. To je naše domaće, a oni su predivni. A volim i koncert od ovoga Vigora i šta drugo da kažem. Dok mogu dolazit ću. Lijepo je da se nešto događa u našem malom slavonskom selu. Toliko u Dnevniku, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. U 20 sati na rasporedu je novo izdanje emisije Niski start. Doviđenja.